Narodi nam se kralj nebeski od Marije, čiste djevice. Stihove drevne hrvatske božićne popjevke sažima o tajstvo Božića. Lijep je to izričajan usklik nadahnut velikim otajstvom. Dijete nam se rodilo, sin nam je darovan, kliče starozavjetni prorok Izaija i nastavlja. Savjetnik divni, Bog silni, Otac vječni, knez mironosni. A u Evanđelju po Mateju čitamo. Kad se Isus rodio u Betlehemu judejskome u dane Heroda kralja, gle, mudraci se s istoka pojaviše u Jeruzalemu raspitujući se. Gdje je taj novorođeni kralj židovski? Vidjesmo gdje izlazi zvijezda njegova, pa mu se dođosmo pokloniti. Za njih je on novorođeni kralj. I on doista i jest kralj. No on nije kralj po mjerilima ovoga svijeta. On će to sam pred Pilatom posvjedočiti. Kraljevstvo moje nije od ovoga svijeta. Dok vlasti i kraljevstva ovoga svijeta nastaju i nestaju, njegovo je kraljevstvo vječno. Vlast njegova je vječna i nikada neće proći. Kraljevstvo njegovo neće propasti. I to je paradoks koji nas iznenađuje. Krhko dijete, a Bog. Rođen u štalici, a kralj. Stvorac svega stvorenoga, a o ljudskome tijelu. Draga braćo i sestre, ovog Božića razmatramo rođenje Krista Gospodina Spasitelja, vječnog svećenika i kralja Vasione, koji nam se rodio u Betlehemu, gradu Davidov, od Marije, čiste djevice. U ozračju ove jubilarne 2025. godine, koja ide svome kraju. U njoj smo, kao hodočasnici nade, proživljavali jubilejska slavlja, kao izvorišta za obnovljenje životne snage, misleći pritom poglavito na proslavu redovitoga jubileja svete godine 2025. i na spomen znamenitih splitskih crkvenih sabora za vladavine Tomislava, kralja Hrvata, kako ga je u svome pismu 925. godine oslovio papa Ivan X. Svjedočili smo ove godine milijunskim mnoštvima hodočasnika koji su prispijevali u Rimu, posjećujući sveta mjesta i na njima obnavljajući vjeru u Isusa Krista, koji je isti jučer, danas i uvijek. U tu su se hodočasničku rijeku slili i mnogi hrvatski hodočasnici, poglavito na našem nacionalnom jubilejskom hodočašću održanom od 5. do 12. listopada, kad smo i mi pohodili vječni grad i susreli se s papom Lavom XIV. Svjedočili smo i obilježavanju još nekih važnih obljetnica, spomena na 1700 godina od prvoga ekumenskog koncila u Niceji, važnoga za ispovjedanje prave vjere i za slavljenje središnjega otajstva naše vjere, Kristova vazma. Zatim, obljetnice završetka drugog Vatikanskog koncila. Nadalje, 50. obljetnice pastirskoga pisma biskupa, kojim su 1975. godine, tada također svete godine, pozvali na proslavu i obnovu koja je pod naslovom 13 stoljeća kršćanstva u Hrvata tijekom 9 godina ostvarivana brojnim slavljima, poukama, susretima i drugim događanjima sve do 1984. godine i Nacionalnog euharistijskog kongresa u Mariji Bistrici. Pola stoljeća od toga doista jedinstvenog, uistinu proročkoga jubilejskoga pokreta obilježit ćemo sljedeće 2026. godine, kada se navršava 1050 godina smrti hrvatske kraljice Jelene,
slavne majke, sirota i zaštitnice udovica, te 950. obljetnica krunidbe dobroga kralja Zvonimira u crkvi Svetog Petra i Mojsija u Solinu. Konačno, prisjetili smo se ove godine i 100. obljetnice ustanovljenja svetkovine Isusa Krista, kralja svega svijeta. Razmišljajući o betlehemskom tajstvu, o tajstvu novorođenoga Sina Božjega, malenog djeteta, kralja, zaustavljamo se u svojim razmišljanjima kod sadržaja te obljetnice, kod obljetnice svetkovine Krista kralja svega stvorenja, koju je uveo Papa Pio XI 11. prosinca 1925. godine. I ove 2025. godine, kao i onda prije 100 godina ovom svetkovinom, crkva želi podsjetiti sve svoje sinove kćeri, ali i cijeli svijet, sav ljudski rod, da je Isus Krist kralj i vladar svih ljudi, cijeloga svijeta, svih stvorenja, gospodar ljudske povijesti. Onaj koji je alfa i omega, prvi i posljednji, početak i svršetak, kako bilježi Sveti Ivan u Otkrivenju. Ta nas svetkovina ispunja nadom i sigurnošću da Bog ima posljednju riječ u nevoljama ljudske povijesti, koja obiluje dominacijom nepravdi svake vrste. Svetkovina Krista kralja na poseban način ulijeva nam ohrabrenje i svjetlo pred poplavom različitih bezbožnih ideologija, koje su se vrlo brzo proširile na početku 20. stoljeća, a ni danas nisu nestale s pozornice ovoga svijeta. Crkva se pitala tada, a pita se i danas. Tko može donijeti pravi i pravedni mir? Tko može potaknuti ljudska srca na promjenu nakana i djelovanja? Tko ih može usmjeriti prema trajnim i neprolaznim dobrima? Tko je taj koji to može i koja je to njegova vlast? Na ta i sva druga pitanja, koja se tiču čovjekovih temeljnih egzistencijalnih pitanja, te pitanja njegova pojedinačnog i općega dobra, i mi danas odgovaramo s velikim papom Pijom XI. Kakvu bismo sreću mogli uživati kada bi pojedinci, obitelji i društvo dopustili da ih Krist upravlja. Tada bi se zaista tolike rane mogle izliječiti, tada bi svako pravo ponovno zadobilo svoju drevnu snagu, vratili bi se blagoslovi mira, mačevi bi ispali iz ruku, kada bi svi dragovoljno prihvatili Kristovo kraljevstvo, poslušali ga i kad bi svaki jezik proglasio da je Gospodin naš Isus Krist u slavi Boga Oca. Da, draga braćo i sestre, poslušati Isusa Krista, prihvatiti njegovo kraljevstvo i njegovo kraljevanje u svojim savjestima znači zapravo obratiti svoje živote, svoje srce onomu srcu koje zrači svjetlom, koje je jedino kadro raspršiti tmine pameti i srca. To doista znači doći novorođenome kralju u Betlehem i pokloniti mu se. Pokloniti mu se svim svojim bićem. To znači poslušati poziv koji Bog upućuje svakome od nas dok smo na betlehemskim poljanama svoga života, u mrkloj noći mnogih neizvjesnosti, sumnje i izazova, često prepušteni hladnoćama svijeta koji nas okružuje, zaokupljeni vlastitim brigama i nevoljama, da se u jednostavnosti srca i poslušnosti vjere, poput pastira, uputimo prema siromašnoj betlehemskoj štalici i da mu se poklonimo, da cijelo svoje biće otvorimo i predamo srcu novorođenoga kralja. Predati se srcu novorođenoga kralja znači doista pronaći najjaču sigurnost koju se na ovoj zemlji može pronaći. To je jasno spoznao već spomenuti Papa Pio XI
kad je 1928. godine pozvao crkvu na posvetu presvetom srcu Isusovu, kako bi činom zadovoljštine uzvratila svoju ljubav onoj nestvornoj ljubavi, kojoj je, kada je ili zanemarena zbog zaborava ili ogorčena uvredom, potrebno nadoknaditi one uvrede koje su joj na bilo koji način nanesene. Draga braćo i sestre, tko se klanja Kristu kralju, taj istinski živi, jer živi obasjam svjetlom vjere. Koga zvijezda vjere vodi u Betlehemsku štalicu, taj prima pravo svjetlo, a to je Krist, svjetlo istinito, koje rasvjetljuje svakoga čovjeka, dođe na ovaj svijet, bilježi evanđelist Ivan. On jedini daruje pravi život i njemu valja dolaziti da budemo njegovi svjedoci, naročito pred tolikom mržnjom i nasiljem koje ranjava ljudsko dostojanstvo. Nijedna sjena, ma koliko bila mračna, ne može zasjeniti Kristovo svjetlo. Zato onima koji vjeruju u Krista nikada ne nedostaje nade, čak ni danas. Suočeni s velikom društvenom i ekonomskom krizom koja pogađa čovječanstvo, suočeni s mržnjom i razornim nasiljem koje i dalje krvavi mnoga područja zemlje, suočeni sa sebičnošću i čovjekovom pretenzijom da se postavi kao vlastiti Bog, što ponekad dovodi do opasnih iskrivljivanja božanskog plana za ljudski život i dostojanstvo, za obitelj i za sklad stvorenja. Doista, narodi nam se Kralj nebeski, od Marije čiste djevice. Radujmo se, braćo i sestre, veselimo se tome rođenju. Idimo mu u susret svim svojim bićem. Poklonimo mu se i dopustimo mu da nas obdari svojim svjetlom. Upravo je na Božić nad nama svima zasjala ta svjetlost, jer nam se rodio Gospodin. Neka to svjetlo trajno svijetli nad svima nama, nad našim obiteljima, nad našim domovima, nad našim narodom i cijelom našom domovinom. Sretan vam Božić i blagoslovljena nova 2026. godina.